Tko onda ne govori istinu, SDP-ovci ili Možemovci? S obzirom da jedni i drugi govore da ovi drugi nisu bili dobri. Ba, mislim, ponovit ćemo ono što je već rečeno. Dakle, u nekakve unutarstranačke obračune se nismo nikad komentirali, pa nećemo niti sada. Ovog do čeg je došlo, je došlo. Ono što vidimo i što je jasno je da ima prostora za buduću suradnju i na lokalnoj razini. Mjesec dana je do sljedeće skupštine i ja sam uvjerena da će do tada se iznaći novi model koji će biti još kvalitetniji nego što je bio do sada. To su, tako je, to su odluke, dakle, njihove stranke i velim, ja se, to stvarno mislim da nije na nama da komentiramo. Spominjali ste ovo potencijalno budućnu suradnju, kako vi vidite da bi izgledala ta budućna suradnja i hoće li se ići na novi koalicijski sporazum na zagrebačkoj razini između SDP-a i Možemo? Pa mislim, o tome će se sve reći u narednim danima. Ono što ja mogu reći kao dakle, potpredsjednica skupštine je da vjerujem da ćemo nastaviti surađivati kao dva kluba koja imaju zapravo iste ciljeve, a to je napredak grada Zagreba, da će se nastaviti kao i sastanci, razgovori, eventualno usklađivanje različitih perspektiva i da će to nastaviti naprijed. Mislim, naši ciljevi koji su postignuti i nakon izbora su poprilično komplementarni i ja vjerujem da ćemo nastaviti ostvarivati ih kao i do sada. A novi sporazum? Velim, biti će u narednim danima oko toga. Hvala.